Kako ocjenjujete skupštinu danas? Pa ja moram reći da sam izuzetno zadovoljan prije svega odazivom na skupštinu koji je iznad mojih očekivanja. Pokazalo se da oni koji izazivaju buru, da je ta bura u HSS-u samo bura u žličici vode i ništa više toga. Evo, prigovarali su vam da ćete novim statutom dobiti faraonske ovlasti. Što kažete na to? Zapravo, možete li još jednom ponoviti što ste htjeli postići novim statutom? Pa ne bih ja htio sad posebno ništa komentirati. Statut je odrađen po pravilima, dakle cijela procedura je trajala više od pola godine i svi oni koji ne poštuju volju većine i novim statutom jednostavno neće imati više tu priliku. HSS je demokratska stranka, vodi se demokratske rasprave, vodit će se po novom statutu, jedino što će se znati tko za što odgovara, što se smije, što se ne smije, jer reda mora biti, a društvo, stranka, organizacija u kojoj nema reda ne može biti uspješna. Mi želimo ne samo uspješan, nego i pobjednički HSS. Što nakon usvajanja novog statuta, koji su sljedeći koraci, mijenjali se nešto u stranačkim tijelima? Da, apsolutno se mijenja, predsjedništvo će biti manje, učinkovitije na svim razinama, odgovornost će biti veća, ali će isto tako i ovlasti biti ponešto veće i mislim da je to u skladu sa modernim dosezima i tehnološkim i demokratskim i političkim. Da bismo postali najjača stranka, ovo je prvi i osnovni preduvjet da imamo najbolji statut od svih stranaka u državi. Često spominjate da će se priključiti neki novi ljudi, poznati, utjecajni, imate li već neka imena možda? Sad se novim statutom otvara mogućnost za to, jer do sada, vjerovali ili ne, predsjednik stranke nije mogao učlaniti nikoga u stranku. Rekli ste na izborima za Europski parlament da ćete pobijediti. Što to znači i s koliko mandata, odnosno što mislite, koliko biste mandata kao Amsterdamska koalicija mogli dobiti? Doista ne mogu prognozirati u ovom trenutku. Sve izbore na koje sam ja išao bilo stranački, unutar stranački ili izbori pred ljudima, pred biračima. Moja ambicija, moj motiv je bio pobjeda, tako i ove. Ulazimo u tu priču sa koalicijskim partnerima koji imaju istu želju da Amsterdamska koalicija, koja je HSS prva stranka, bude pobjednička koalicija, a koliko ćemo dobiti mandata, to ćemo vidjeti već u svibnju, ja se nadam više od bilo kog drugog. Jedan od delegata iz Osječko-baranjska, konkretno iz Čepinske općinske organizacije, je rekao da su oni spremni razgovarati, da su spremni na dijalog. Jeste li vi spremni na dijalog? Ja uvijek razgovaram, ali ne sa vilama, naravno. Hoćete li povući suspenzije koje su oni tražili, odnosno što je taj delegat tražio? Ne, suspenzije nisu, ja ih više ne mogu povući, naime pokrenute su određene procedure pred stranačkim tijelima, postupci o političkoj odgovornosti i to više nije moj posao niti na meni, a svi oni koji su presicama i svime onime što su radili činili štetu stranci odgovarat će pred stranačkim tijelima, a ne pred predsjednikom. Konkretno, što je s HSS-om u Osječko-baranjskoj županiji? Imamo nove mlade ljude, HSS će biti, a to ćete vidjeti već na rezultatima na izborima za Europski parlament, vrlo, vrlo ugodno iznenađenje u Osječko-baranjskoj županiji gdje dugi niz godina stranku vode pojedinci iz drugih stranaka.